Hvaljenici Marija, dragi vjeroučenici, evo nas u drugom dijelu ove šarene teme i ako već niste, molim vas pripremite pribor za pisanje i crtanje i bilježnicu. Nakon ovog sata moći ćete navesti koje kršćanske crkve postoje, što nam je zajedničko, a značete imenovati pokret za jedinstvo kršćana. U prošlom video satu rekli smo nešto važno. Sad jedna igra riječi. Rekli smo važno, a rekli smo da nije važno je li netko star ili mlad. Da nije važno kojim jezikom netko govori, kojem narodu pripada i kako izgleda. Rekli smo da svi mogu biti članovi Isusove crkve. Nažalost, u davnoj prošlosti su razlike među ljudima učinile to da je došlo do nesporazuma i podjela među kršćanima. Događali su se ratovi, svađe i mržnje među vjernicima. Danas zato možemo vidjeti mnoge kršćanske crkve. Možda ste uočili, upotrijebila sam pojam kršćani. Isus je htio jednu crkvu. U teškim trenucima prije svoje muke molio je za sve nas. Molio je da svi budemo jedno. A mi danas učimo o tome u čemu smo ostali kao jedno, odnosno u čemu su jedinstvene kršćanske crkve i koje su to crkve. Ne govorimo o crkvama građevinama, nego o crkvama kao zajednicama. Molim vas, napišite naslov u bilježnicu Crkva u šarenim bojama i licima, jedan Krist, a različite crkve. Možda ste pomislili kako naslov Crkva u šarenim bojama i licima predstavlja nešto veselo, a događaj postojanja više crkava nije baš nešto veselo, posebno ako je suprotno Isusovoj želji. U različitim crkvama možemo naći sve ono što je zajedničko i što predstavlja bogatstvo u današnje vrijeme u toj tužnoj povijesnoj razjedinjenosti. Zato naš naslov ipak ostaje Crkva u šarenim bojama i licima. Postoje tri smjera crkava: katolici, pravoslavci i protestanti. Čuli ste za katolike jer mi pripadamo katoličkoj crkvi. I katolici, i pravoslavci, i protestanti nazivaju se pojmom koji ste danas više puta čuli, a to je kršćani. Nazivaju se kršćani jer imaju zajedničko ono najvažnije. Najvažnije zajedničko svim kršćanima je jedan Isus Krist, jedno krštenje, jedan očenaš, jedno vjerovanje i jedno sveto pismo. Svaka od crkava ima svoje posebnosti i jedinstvenosti, ali o njima ćete učiti nešto više iz vjeronauka u višim razredima. Isus poziva i sabire svoje vjernike iz svih rasa i naroda na zemlji. Svi oni pripadaju jednoj Kristovoj crkvi. To bogatstvo kršćanske crkve u šarenim bojama i licima. I svi smo pozvani čuvati to jedinstvo i za njega moliti. Postoji jedan pokret koji posebno moli i radi na tome da se kršćani ujedine. Taj pokret naziva se ekumenizam. Sličica koja predstavlja ekumenski pokret je pred vama. Što vidite na njoj? Lađicu i križ u njoj. Iznad je grčka riječ o ekumene i znači sav naseljeni svijet. Ma mogli bismo to zapravo reći riječima: zemlja je Božja i naša kuća. A do vas je doplovila jedna posebna lađica, to je lađica sa zadatkom. Prvo u svoju bilježnicu nacrtajte lađu, brod ili veći čamac, kako god želite. Drugo, u lađici, brodu ili čamcu kojeg ste nacrtali, ispišite 10 riječi koje trebate pronaći u ovoj mojoj lađi i suncu.
Sve te riječi smo danas čuli. Dok to činite, zaustavite video. Ponavljam još jednom, nacrtaj lađu, nađi 10 riječi i napiši tih 10 riječi u lađicu. Jeste li pronašli svih 10 riječi? Jeste? Dobro, onda sljedeći zadatak neće biti težak za vas. Zaustavit ćete video, nakon što vam kažem što je zadatak, i pokušat ćete na glas čitati ove rečenice i tu gdje su crte upotrijebite riječi iz lađice. Kad neku riječ upotrijebite, možete je zaokružiti bojom koju volite ili staviti nekakav znakić da ste ju upotrijebili. Poslije ćemo provjeriti jeste li uspješno popunili ove rečenice. Znači, sad zaustavite video i pokušajte napraviti ovo što sam vam rekla. Idemo provjeriti vaše odgovore. Katolike, pravoslavce i protestante nazivamo kršćani. Sve ih povezuje Isus Krist. Sakrament krštenje ili krštenja i molitva koju nas je učio Isus, a to je Očenaš. Kršćani mogu zajednički čitati Sveto pismo. Dodat ću samo, ne samo čitati, nego i moliti Sveto pismo, proučavati Sveto pismo. I posljednja rečenica, pokret za jedinstvo kršćana je ekumenizam. Ako ste točno odgovorili, kad ste usmeno malo čas čitali rečenice, upotrijebili svoje riječi, možete prepisati ove 4 rečenice koje predstavljaju sažetak svega onoga što smo danas učili i što bi bilo dobro znati. Pred vama je sličica predstavnika kršćanskih crkava. Svi smo zajedno u istoj lađici, u istom brodu, u istom čamcu i svima nam je isti vođa našeg puta, početak i kraj, a to je Isus Krist. Za kraj ove teme, ove zapravo dvostruke teme, završavamo molitvom. Isuse Kriste, naš učitelju i Bože, vodi k miru naša srca i ujedini ih u svojoj ljubavi. Daruj nam svima svoga svetog duha. Amen.